Danas na kanalu imamo nešto stvarno posebno. Ovo nije sat koji možete samo otići i kupiti ili model koji je javno dostupan. Ovo nije sat koji vidite na Instagramu. Danas pričamo o satu koji je limitiran na samo 20 primjeraka i koji dolazi iz Hrvatske. Sat se zove Nobilis, a iza njega stoji mikrobrand MV Watches. Ovo je prvi sat ovog mikrobrenda, dizajniran i sklopljen u Hrvatskoj sa švicarskim mehanizmom. I već sama ta činjenica mi je jako zanimljiva, jer ovakvih projekata kod nas nema puno. Još je zanimljivije to što ovaj sat nije napravljen samo s idejom da se što prije izbaci na tržište i proda, nego s idejom da se napravi nešto dobro, promišljeno i što bliže savršenstvu. I zato je ovaj sat danas kod mene. Ne samo zato da ga pohvalim, ne zato da napravimo klasičnu recenziju gotovog proizvoda, nego zato da ga pogledamo iskreno, da kažemo što nam se sviđa, što bi promijenili, tako da slobodno u komentarima dajte svoje sugestije. Jer ovo je nešto što je naše, pa ajmo onda zajedno podržati jednu novu priču koja dolazi iz Hrvatske. Mislim da je najbolje da ovaj video započnemo s riječima samog proizvođača. On će vas najbolje upoznati s idejom iza brenda, s filozofijom sata i s time što zapravo želi postići s ovim projektom. Nisam krenuo stvarati vlastiti sat zato što sam želio pokrenuti brend. Kao i mnogi entuzijasti, počeo sam s jednostavnim stvarima, zamjenama baterije, poliranjem kućišta i osnovnim servisima. No pravo zanimanje za urarstvo pojavilo se tek kad sam se počeo baviti sa raznim vintage mehanizmima, poput Certine 2810 i drugih ručno navijanih kalibara iz razdoblja kad su proporcije i mehanička elegancija bile jednako važne kao i funkcija. Ti mehanizmi imaju nešto posebno. Tanki su, jednostavni, pouzdani i prekrasno konstruirani. Omogućavaju proporcije koje su danas rijetke, tanke profile, nisko postavljanje kazaljka i osjećaj elegancije koji ne proizlazi iz ukrasa nego iz same arhitekture sata. Tada sam si postavio jednostavno pitanje, zašto nitko ne izrađuje ovakve satove po razumnoj cijeni? Taj mehanizam se može vrlo dobro uklopiti u moderno dizajnirana kućišta, ne mora biti dres sat. Kako odgovor nisam pronašao na tržištu, odlučio sam pokušati stvoriti vlastiti. Tako je nastao MV Nobilis. Naziv Nobilis dolazi od latinske riječi za plemenit. Za mene plemenitost u urarstvu nema veze sa statusom ili cijenom. Ona predstavlja poštovanje prema znanju, vještini, detaljima i mehaničkoj ljepoti. Vjerujem da pravi entuzijasti upravo u tome pronalaze vrijednost. Pokreće ga mehanizam ETA 7001. To je jedan od posljednjih klasičnih ručno navijanih tankih mehanizama koji još uvijek utjelovljuje ono što volim kod urarstva. Jednostavnost, pouzdanost i svakodnevni ritual navijanja. U vremenu pametnih satova i neprekidnih notifikacija, nekoliko sekundi provedenih u navijanju sata podsjeća nas na ljepotu mikromehanike koju nosimo na ruci. Svaki MV sat prolazi kroz proces koji osobno vodim od početka do kraja. Od prve skice i ideje pa sve do CAD modeliranja i razvoja konstrukcije u SolidWorksu, a zatim i završnog sastavljanja u Hrvatskoj. Danas se mnogi mikrobrendovi fokusiraju prvenstveno na marketing. Meni je zanimljiviji sam proizvod, cross-section kućišta, debljina lunete, položaj kazaljki, način na koji sat sjeda na zapešće, proporcije koje se ne vide na fotografiji, ali ih entuzijasti odmah mogu prepoznati. Zbog toga MV nema veliku marketinšku priču. Nobilis nije inspiriran vojnom poviješću, svemirom, automobilima, planinama ili nekim velikim marketinškim konceptom. Inspiracija su sami satovi. MV postoji zato što vjerujem da još uvijek postoje ljudi koji cijene promišljen dizajn, mehaničku iskrenost i zadovoljstvo koje pruža dobro napravljen sat. Ako jednog dana preraste u pravi brend, odlično. Ako ne, i dalje ću uživati u samom procesu stvaranja satova koje sam oduvijek želio vidjeti na tržištu. To su bile riječi proizvođača i mislim da je ovo jako bitno za razumjeti prije nego što uopće krenemo u recenziju.
Ovdje se ne radi o tome da je netko samo naručio generički sat, stavio logo na cifer i pokušao ga prodati. Ovdje se vidi da postoji ideja, želja i da postoji pristup u kojem se prvo želi čuti mišljenje ljudi, prikupiti komentare i tek onda ići prema nečem što je finalno. I taj pristup mi se osobno jako sviđa. Ono što me kod ovog sata najviše iznenadilo je koliko dobro leži na ruci. Na slikama sat može izgledati lijepo, specifikacije zvučati dobro, ali tek kad ga stavite na ruku zapravo shvatite ima li sat ono nešto. A ovaj sat to ima. Nobilis je izrazito tanak, elegantan, nenametljiv, ali opet prisutan. Nije sat koji viče, nije sat koji pokušava biti nešto što nije. Sat je koji se ne trudi impresionirati na silu. On ima jedan sofisticiran, miran i lijep izgled i upravo to mi se kod njega najviše svidjelo. Što se specifikacija tiče, EMV Nobilis dolazi u kućištu promjera 38,5 mm sa 45 mm lag to lag. To je po meni jako dobra mjera jer sat lijepo sjeda na ruku i ne djeluje preveliko. Ono što je najbitnije kod ovog sata je naravno debljina. On je debeo ili bolje reći tanak samo 7,9 mm i to se stvarno osjeti. Ovo je izrazito tanak sat, kad ga stavite na ruku odmah imate osjećaj elegancije. Lijepo sjedne, ne strši, ne smeta i vrlo se lako nosi. Unutra je ETA 7001 mehanizam. Radi se o ručno navijajućem mehanizmu, što znači da se sat ne navija dok ga nosite. Nema automatski rotor. Dakle, ako ga želite nositi, morate ga ručno naviti preko krune. I to mu daje taj poseban šmek i samu čar ovog sata. I to je važno spomenuti, jer ovo je sat koji traži malo više interakcije od vlasnika. Za neke ljude to je minus, za neke ljude to je dio šarma. Kod ovakvog elegantnog, tankog sata, ručno navijajući mehanizam ima smisla jer mu omogućuje tanji profil kućišta. I baš zbog toga Nobilis ima tu lijepu, tanku i sofisticiranu pojavu na ruci. Također, važno je naglasiti da je sat dizajniran i sklopljen u Hrvatskoj. Od samih detalja i izrade elemenata pa do outsource proizvodnje i onda sklapanja. Sam vlasnik je rekao da mu cilj nije koristiti AI i slične stvari za marketing kao što to rade mnogi mikrobrendovi. Sam radi sve modele kroz CAD točno onakvi kakvi će biti u proizvodnji, a u budućnosti želi i kompletnu proizvodnju prebaciti u Hrvatsku. I meni je to lijepo za čut jer posvećenost i ne brza zarada je ono što bi trebali svi cijeniti. Nešto što ima smisla i što se stvara od nule s idejom da bude savršeno i posebno. Tako nastaju pravi brendovi. Dizajn je vjerojatno najjači dio ovog sata. Nobilis je vrlo jednostavan, ali ne i dosadan. To je velika razlika. Postoje jednostavni satovi koji izgledaju prazno, hladno i generički, a postoje jednostavni satovi koji izgledaju čisto, elegantno i promišljeno. Nobilis ide u ovu drugu kategoriju. Cifer je prekrasan, nema previše elemenata niti nepotrebnog teksta, nema pokušaja da se zakomplicira nešto što ne bi trebalo biti komplicirano. Sve je čisto, odmjereno i skladno. To je sat koji neće vrištati s ruke, ali će ga ljudi koji vole satove sigurno primijetiti i pitati vas što je ovo. I baš ta jednostavnost je po meni jedna od najvećih prednosti. Kod kvalitete izrade moramo biti pošteni i odmah reći jednu važnu stvar. Ovo je sample, dakle nije finalni proizvod koji se prodaje. Ovo nije sat koji je izašao iz velike proizvodne serije. Ovo je prvi sat novog brenda, to jest novog mikrobrenda, i zbog toga ga treba gledati u tom kontekstu. Generalni dojam jako je dobar. Sat izgleda lijepo, tanko, elegantno i stvarno ostavlja dojam nečeg što ima potencijal. Međutim, kad se gleda detaljno i iz bližeg, vide se sitni nedostaci. Pogotovo recimo na sekundi se mogu primijetiti male nesavršenosti. Ali ponavljam, ovo je sample i po meni bi bilo suludo takve stvari zamjerati kad ne pričamo o finalnom satu ili satu koji ide u prodaju. Ovo je razvojni primjerak i prvi model novog mikrobrenda i baš zato i postoji ovakav video, da se vidi što je dobro, što se može poboljšati i što vi kao publika mislite. Meni je zapravo pozitivno što je proizvođač spreman pokazati sat prije nego što je savršen, kako bi onda sat koji će ići u prodaju prvi bio potpuno savršen.
To govori da mu je stalo do mišljenja ljudi i da ne želi samo nešto izbaciti van i završiti priču. Također, bitno je napomenuti da cifer dolazi i u drugim bojama. Ovo je samo jedan, plave boje, koja je meni osobno najljepša. Nošenje na ruci jedna je od najvećih prednosti ovog sata. Sat stvarno jako lijepo leži. Nema osjećaja da je prevelik, nema osjećaja da strši, nema osjećaja da pokušava biti sportski sat ili nešto što nije. A zbog debljine od 7,9 mm nosi se elegantno. To je sat koji možete nositi uz košulju i sako, ali isto tako i uz neku ležerniju kombinaciju poput polo majice. Nije pretjerano formalan, ali ima tu dozu elegancije. Mene je osobno sat jako dojmio. Ne zato što je agresivan, ne zato što je velik, ne zato što ima neki wow efekt na prvu sekundu, nego zato što ima mjeru, a mjera kod ovakvih satova je sve. Lijepo izgleda, lijepo se nosi i ima karakter. Još jedna stvar koju je bitno napomenuti je ovo mikropodešavanje narukvice, koje je jednostavno i funkcionalno. Po meni must have na svakom satu, ali nažalost mnogi satovi nemaju. Samo stisnete i izvučete ili uvučete narukvicu i to je to. Najveća pozitivna stvar kod ovog sata je definitivno izgled. Sat je izrazito tanak i to mu daje potpuno drugačiji osjećaj na ruci. Nakon puno modernih satova koji su često dosta debeli, no Billis djeluje jako profinjeno. Druga prednost je kako leži na ruci zbog odličnih dimenzija. Također tu je i cifer. On je prekrasan, jednostavan, čist, elegantan i bez nepotrebnih detalja. Ima tu mirnoću koju jako cijenim kod dres satova i elegantnijih modela. Četvrta sat je filozofija iza projekta. Meni se izrazito sviđa ovaj pristup proizvođača. Ne želi odmah ići na prodaju, ne želi samo izbaciti sat. Cilj je dovesti proizvod što bliže savršenstvu. I upravo zato je sat poslan meni i vama da ga pogledamo, komentiramo i damo sugestije. To je stvarno odličan pristup. Jer ako želimo imati kvalitetne domaće projekte, onda ih treba podržati, ali i iskreno komentirati kako bi se poboljšali. Sad dolazimo do stvari koje bi volio vidjeti poboljšane. I opet naglašavam, ovo je sample. Prva stvar je navijanje. ETA 7001 je ručno navijajući mehanizam. Međutim, zbog samog dizajna i ljepote kućišta, kruna je dosta mala. I tu dolazimo do praktičnog problema. Sad se malo teže navija do kraja. Kruna izgleda lijepo, uklapa se u dizajn i ne narušava cijelu tu liniju sata. Ali u praksi bi navijanje moglo biti lakše. Mislim da bi nekakav ključ za krunu u budućim satovima definitivno sve olakšao. To bi bio zanimljiv dodatak, pogotovo jer bi zadržao estetiku male krune, a riješio praktični dio navijanja. Druga stvar su sitni nedostaci kod sklapanja. Na sekundi se mogu vidjeti male nesavršenosti. Nisu ogromne niti nešto što uništava sat, ali postoje. Međutim, još jednom, ovo je sample. Prvi sat, prvi projekt, prvi primjerak, tako da definitivno bilo bi suludo zamjerati jer ovaj sat nije ni u prodaji. Treća stvar je kartica koja je papirnata. Mislim da bi u budućnosti definitivno bolja opcija i dugotrajnija bila plastika. To je mali detalj, ali kod ukupnog dojma proizvoda znači puno. Također, neki prospekt u ovoj kutici bio bi možda odličan sa samom pričom o brendu, budući da je ovo nov mikro brand, pa definitivno da ljude upozna što su to zapravo kupili. Kod ovog sata ne možemo pričati o vrijednosti za novac na klasičan način jer sat nije javno dostupan i nije u prodaji. Ovo je limitiran projekt od 20 primjeraka i više ga treba gledati kao početak jedne priče nego kao proizvod koji direktno uspoređujemo s velikim brendovima. I tu je upravo Nobili zanimljiv. Ovo nije sat koji pokušava biti još jedan generički mikrobrand model. Ovo je prvi korak jednog domaćeg brenda koji očito želi napraviti nešto ozbiljno. A meni je to jako važno. Jer lako je kritizirati, lako je reći da nešto nije savršeno. A kad netko iz Hrvatske pokuša napraviti sat, dizajnirati ga, sklopiti ga i još pritom otvoreno traži mišljenje zajednice, to zaslužuje pažnju. Ne znači da sve treba hvaliti bez kritike. Baš suprotno. Treba reći kad je dobro, treba reći kad nije i treba pomoći komentarima da sljedeća verzija bude još bolja. I ovdje stvarno želim uključiti vas.
Napišite mi u komentarima što mislite o ovom satu. Sviđa li vam se dizajn, jednostavnost, što mislite o dimenzijama, biste li voljeli veću krunu, dodatak za navijanje, drugačiju karticu, drugačiji remen ili možda cifer. Ovo je idealna prilika da se mišljenje zajednice stvarno čuje, jer ovo nije brand koji će ignorirati komentare. Ovo je mikrobrand, ovo je domaći projekt koji upravo to želi od vas. Ako imate konstruktivnu kritiku, napišite je. Ako vam se nešto sviđa, napišite i to. Ovakvi projekti mogu rasti samo uz komunikaciju između ljudi koji vole satove i samog proizvođača. Za kraj videa želim vam pokazati još nešto. Proizvođač već radi na novom projektu i ovdje ću vam pokazati nekoliko slika. Ovo mi je jako zanimljivo jer se vidi da Nobilis nije samo jednokratni pokušaj, nego početak nečeg većeg. Naravno, još nećemo donositi konačne zaključke na temelju slika, ali lijepo je vidjeti da se već razmišlja o sljedećem koraku. I baš zato mislim da je važno da ispod ovog videa komentirate, jer možda to može biti dio koji će pomoći u razvoju budućih modela. Zaključno, EMV Nobilis me osobno jako dojmio. Nije savršen sat, ali to nije ni poanta ovog videa. Poanta je da imamo prvi sat jednog hrvatskog mikrobrenda, koji je limitiran na 20 primjeraka, dizajniran i sklopljen u Hrvatskoj sa švicarskim mehanizmom. Najviše su mi se svidjeli kućište koje odlično izgleda, sat odlično leži na ruci, prekrasan cifer i sama jednostavnost dizajna. Nenametljiv je, ali prisutan. To bi bilo to za današnji video. Hvala vam na gledanju još jednog videa, zapratite me na društvenim mrežama, pridružite se grupi Hrvatski satovi na Facebooku, linkovi su u opisu ovog videa. Također, linkovi za EMV Watches se nalaze u opisu, pa definitivno zapratite ih na Instagramu. A mi se gledamo već u sljedećem videu, točno za tjedan dana, subotu u podne.